Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 29. januar 2023 astrolog Jovana Milekić. Mjesec je u biku, do urana, pa su naredni sati ispunjeni raznim iznenađenjima. Mjesec u dodiru sa uranom daje stres i osjećaj uz Ukoliko vas ove noći bude mučila nesanica, pogotovo ako ju je uzrok neki emotivni odnos, osjećate ovaj aspekt u ponoj mjeri. Mjesec sa uranom u biku uz dispozitora Veneru u ribama donosi razmišljanje o nekom emotivnom odnosu koji jako želi. Limo, Kako mjesec ide i ka kvadratu sa Saturnom iz Vodolije, prepreke su izvjesne tragamo za načinom prevazilaženja istih i vrtimo razne filmove u glavi. Ovo je trenutak u ko mnogi razmišljaju i o financijama ili nekom instant financijskom rješenju koje bi im donijelo zaradu u kraćem roku. Mjesec u Biku ide ka Trigonu sa Merkurom u Jarcu, pa su ideje u poslovima vezanim za građevinski sektor, nekretnine, trgovinu poljoprivrednim proizvodima, plodonosne. Mjesečev Trigon sa Merkurom u Jarcu donosi skladije u uspjeh dogovora koji se danas budu postigli. Mjesec u trigonu sa Merkurom iz Jarca daje saglas i emocija i racija, pa i na emotivnom planu možemo objektivno sagledati odnos u kome smo, što je prednost. Povoljni su momenti za razgovor o budućnosti odnosa, kako poslovnih, tako i onih emotivnih. Mjesec do urana u biku uz kvadrat sa Saturnom iz Vodolije na zdravstvenom planu donosi probleme s anksioznošću kao i opterećenost nervnog sistema. Problematični odnosi sa majkom ili nekom važnom ženom u porodici su izvjesni. Izbjegavajte rasprave u prije podnevnim satima, jednostavno preskočite to. Venera je u ribama i ide ka kvadratu sa Marsom u blizancima, pa postoji određena tenzija u ljubavnim pričama. Dame su u opasnosti da idealiziraju nekog muškarca koji ni sam ne bi bio sve ono što mu kao epitet stavlja. Mars u blizancima uslikava one koji su radoznali, spretni, okretni, verbalno jaki ili pršavi. Treba im izazov na mentalnom planu. Drugim riječima, oni bi ljubav do groba a oni ne razumiju zašto bi neko morao da umre. Sretno, astrolog Jovana Milekić. Ukoliko želite vaš lični horoskop, pozovite astrolog Jovana Milekić. Treća dimenzija. Ne minjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.